Postavljena je nova spomen ploča na zid Vršenske crkve povodom 300. obljetnice posvećivanja crkve i 250. obljetnice utemeljenja župe. Okupljene ispred Vršenske crkve, tako i pečuškog biskupa Laszlóa Felföldyä, koji je blagoslovio ploču u ime Hrvatske narodnosne samouprave Vršende, vjerske i kulturne udruge Šokačkih Hrvata, te mjesne crkvene zajednice Vršende, pozdravila je predsjednica Hrvatske samouprave Vršende Marijana Balatinac. Mi već 17. godinu organiziramo susret crkvenih zborova. Do sad svake godine smo imali prije podne jedno usavršavanje, a poslije podne predstavljanje pjevačkih zborova i svetu misu na hrvatskom jeziku. Inače, uvijek je to jedina sveta misa na hrvatskom jeziku ovdje u selu. Dakle, drugih mjeseci nemamo. I sad ovo smo povezali sa predstavljanjem nosača zvuka Čuj nas majko. To već radimo, već i u vašoj emisiji je već bilo o tome riječi, da od ožujka pjevači iz 7 naših naselja se susreću i pripremaju se za snimanje ove CD ploče. Evo, stigao je dan i promocija. Pošto je krajnji snimak načinjen ovdje u Vršendi, onda smo tako riješili da u sklopu ovog susreta crkvenih zborova ujedno bude i promocija ovog nosača zvuka. Dakle, pošto ove godine slavimo 250 godina posvećenja Vršenske crkve i 300 godina utemeljenja samostalne župe, zato smo kao Hrvatska samouprava odlučili da ćemo postaviti spomen ploču na crkvu, ipak da sljedeće naraštaje podsjeća na to da su Vršendi živjeli Hrvati, a nadam se da će još i živjeti. Članovi Hrvatske samouprave smatraju važnim očuvanje i ojačanje hrvatskog identiteta među Šokcima u Vršendi, na što ne štede ni svoje vlastito slobodno vrijeme. Pa naša zajednica, petero smo u članu, Marijana je voditeljica, Balatinac Marijana, Agika Hosu, Le Šandor, moja kćerka Dora Balatinac i ja. Pa mnogi su tu koji pjevaju na CD, oni su i miješani, svakog sela ima tu. I ovi pjevačice su tu na misi sada. Pa sa Dušnokom tako suradnju imamo da Marijana ako često ih zamoli da dođe kod nas pjevat. Ili ako imamo nekakav prestup i tako. Ove godine, ako dobro znam, onda idemo dole u Zagreb, tamo isto sa pjevačkim zborom, tamo će se nastupat u Zagrebu. Tu u Vršendi ima mnogo, jer imamo mladi koji nastupaju sa igrom. Voditeljica je Dora Balatinac. Imaju mnogo nastupa u drugačijim selama i imamo i piknik koji često sa verbom zajedno pravimo. I dobro se družimo, jer imamo i prijatelje iz Draža, iz Topoja. Mnogo put se sretnemo s njima. Hrvatsko stanovništvo u Vršendi, iako je dosta malo, jako su aktivni i zainteresirani u kulturnom i vjerskom životu sela, zato su stalni sudionici mjesnih, a i okolnih hrvatskih priredaba. Nema nas mnogo, bolje bi tako rekla da nema nas mnogo, nego malo nas ima. I ova starija generacija živi još u Vršendi od Šokaca, kao što sam i ja i mi. Ima nekoliko mladi, ali vrlo malo. Ali ovi koji su još tu i koji jesmo, mi smo još uvijek aktivni i najviše mladi. Evo ko Marijana i druga Marijana i Osu Agika, one još radu za našu zajednicu i za naše selo i za našu crkvu. Pa godišnje jedan put imamo, evo, mislim tu se sastaju horovi,
i Šokački, dođu iz okoline Pečuva, okoline Mohača i dođu iz Dušnoka. To je godišnje jedan put i onda imamo jedan piknik, ima berba, evo sad je bila neodavno. Ima kad ima još kao i kakve priredaba, ovako nema, mislim, više.